roditelji koji su tek dobili bebu će moći jednim klikom na mobitelu svoje dijete upisati u knjigu rođenih. Moći ćemo se identificirati prilikom čekiranja, prilikom putovanja, dakle dolaska u hotel. Moći ćemo možda u budućnosti elektronski glasati. Zvuči sjajno, zar ne? Ovo bi trebala biti naša budućnost već 2026. jer Europski parlament donio je novi zakon o europskom digitalnom identitetu kojeg je u Kući Europe predstavila hrvatska eurozastupnica Romana Jerković. Svaka država članica Europske unije za svoje će građane izraditi EU digitalni novčanik. Što će u njega spremati građani će odlučivati sami, a moći će ga koristiti jednako u svojoj i u bilo kojoj drugoj državi članici EU-a. Jer želite upisati fakultet u Amsterdamu, to će se moći putem digitalnog novčanika razmijeniti diplomu i sve potrebne dokumente bez prevođenja. Dakle, vidim to kao jednu jako veliku olakšicu za naše građane. Iako će se izgledom razlikovati od države do države, svi će digitalni novčanici imati iste tehničke specifikacije i bit će sigurni za korištenje, a osobni podaci građana bit će zaštićeni čak i ako izgube mobitel. Ukoliko dođe do gubitka mobitela, neće biti moguće tek tako ući u digitalni novčanik jer će postojati zaštite. Prvo postaće PIN, ali drugo puno važnije postojeće biometrijski podaci koji će zaštititi naš digitalni novčanik. Nakon toga mi to naravno moramo prijaviti nadležnom tijelu kao krađu, nakon čega nadležno tijelo ga stavlja van funkcije i mi zatražimo novi digitalni novčanik kao kad izgubimo osobnu ili bankovnu karticu. Izrada prototipa digitalnog novčanika našu će državu skupo koštati, ali paralelno će se modernizirati javnu upravu, a onda možda počnemo ostvarivati i uštede poput Estonije. Estonija, koja je svjetsko tehnološko čudo, koja je u 30 godina postigla to da 99% usluga koje proizlaze iz države, dakle usluga i prava, građani mogu ostvariti online. Ne može se samo vjenčati i razvesti online, sve se drugo može. I poznato mi je da je Estonija zbog elektronskih potpisa na godišnjoj razini uštedjela, odnosno i dalje štedi 2% BDP-a.